zdravlje zuba se treba pažljivo čuvati od najranije dobi, a o tome maleni najlakše uče jer upijaju kao spužve, samo im treba dati priliku. Kao što rado uče, tako rado i dijele savjete. Kako treba čistiti, četkati zubiće, što je bitno? Stavi se pasta i onda ovako. Začetki. Koliko dugo? Par sati. Par sati? Dobro, malo manje, ali dobro. Koliko često, recimo, koliko puta na dan? Ujutro kad se probudiš i ako se jede u podne, onda se i u podne mora prati zube i na večer, poslije doručka. Uh-huh. A kad jedeš slatkiše? Dođu Gric i Grec. Uh-huh. I što rade? Kopaju tunele. I što onda od tih tunela se dogodi zubićima? Rupe. Rupe i onda kako onda, jel nas bole zubi onda? Ne, ali Grici i Grec su bakterije. I kako, ko nam može pomoći onda u tome? Gric, mogu reći čega se boju Grici i Grec, četkice i paste za zube. Čuli smo i kome i kada dolaze Grici i Grec. Pa, ako jedeš jako zdravu hranu, i ako dobro peraš zube, onda ti neće doći. Ako jedeš jako puno slatkiša i nezdravu hranu, onda će ti doći Grici i Grec. Uh-huh. A što? Šetu neve i rade si kućice od zubiju. I što se onda sa tim zubićima dogodi? Pa postaju nezdravi i bole. Bole. A onda su ti zubi tužni, jel da? Da. A ovi koji jedu zdravu hranu? Sretni. Uh-huh. A što bi bila zdrava hrana? Povrće, pa mrkva, salata, kupus. Dobro, a jel si ti čuo za Grica i Greca? Da. Što oni rade? Ako jedeš puno slatkiša, a malo pereš zube, onda oni kopaju i dolazi od slatkiša i bose tunele. Rafael, evo vidim ja imaš ti, zubi su ti lijepi, zdravi, kako ti to održavaš? Ujutro i na večeri peram. Uh-huh. I kako to ide? Jel se sjećaš kad si bio jako mali, kad si krenuo prati zube, kako je to izgledalo? Dobro. Jel ti to bilo onako nešto što baš nisi volio raditi ili si rado prihvatio? Ja rado sam prihvatio. Uh-huh. Jel bilo zabavno? I danas je zabavno. Priče, što ste vi sve to učili o zubićima i kako treba sa zubićima postupati? Da peremo zube. Uh-huh. Koliko često treba prati zube? 2 dana. Kako? 2 dana. Svaka 2 dana ili svaki dan? 2 puta na dan. Dobro. Kada najbolje? Kad se probudimo? Kad se probudimo i... I kad još? I kad idemo spavati? Da. Oralna higijena je nešto na što se trebamo navikavati od najranije dobi. Upravo zato se i osmišljavaju razni programi namijenjeni upravo najmlađima. Dragi gledatelji, lijepi vam pozdrav u emisiji Ravnopravna među nama. Današnja gošća je doktorica znanosti Anka Jurišić-Kvesić, posebna savjetnica za dentalnu medicinu ministra zdravstva i predsjednica Nacionalnog povjerenstva za dentalnu medicinu pri Ministarstvu zdravstva. Dobrodošli. Dobar dan. Cijenjenim slušateljima i gledateljima. Doktorice Jurišić-Kvesić, poseban evo povod ovoj našoj emisiji je mjesec ožujak koji je mjesec oralnog zdravlja i svjetski dan oralnog zdravlja koji je 20. ožujka. Vidjeli smo evo prilog o najmlađima koji vrlo rado usvajaju i lako usvajaju navike, pa evo kakvo je nekakvo općenito stanje oralnog zdravlja u Hrvatskoj, da nekako s tim krenemo. Imate i mnoštvo programa, posebno za ove najmlađe o kojima ćemo govoriti danas, pa da čujemo nekako općenito šta bi bio i taj mjesec oralnog zdravlja. Prije svega, evo, zahvaljujem na pozivu.
Osim toga, ovaj prilog me je toliko razveselio. Djeca su prekrasna, oni brzo uče. Dakle, o odgajateljicama u vrtićima jako puno ovise, jer oni dobiju zapravo djecu dvogodišnjake, trogodišnjake, kada se zdrave navike jako lako stječu. Evo pa, upravo mjesec je oralnog zdravlja, dakle cijeli ožujak je mjesec oralnog zdravlja, on je, dakle, polučujemo nekako poruke koliko je bitno oralno zdravlje, da je ono nedjeljivo od općeg sistemskog zdravlja, da su usta ogledalo zdravlja. Dakle, često puta doktor dentalne medicine pri pregledu u zubnoj ambulanti može vidjeti da li se u organizmu događaju nekakve druge bolesti i na vrijeme uputiti pacijenta liječniku kojem resoru pripada taj pacijent. Postoje li neke osnovne razlike u oralnom zdravlju kod starije populacije i kod djece? Naravno. Kad govorimo o djeci, onda isključivo govorimo o dentalnom zdravlju. To je zdravlje zuba. Dakle, koliko karijesa ima u ustima djeteta, da li je koji zub izvađen i da li je neki ispun u ustima, što bilježimo kao KEP indeks, to je karijes, ekstrakcija i vađenje, a P je plomba ili ispun. Znači, to je upravo jedan podatak i pokazatelj po kojem u svakoj državi procjenjujemo stanje oralnog zdravlja, odnosno dentalnog zdravlja. A kad je starija populacija u pitanju, onda govorimo o oralnom zdravlju, jer tada su uz karijes koji je, dakle, prisutan jako važno stanje mekih tkiva, parodonta, znači sluznice usta. U starijoj populaciji je i suhoća jedan od problema koji se stvara. Dakle, kad su usta sa manjkom sline ustima, onda i karijes tu češće i tako. Evo, s obzirom na to da je ovo emisija nekako posvećena više ženama, pa možda da usporedimo nekako navike, možda oralne higijene ženske i muške populacije, možda uvodno prvo stanje u Hrvatskoj, kako je? Da. Pa evo, donedavno CEZIH, to je centralni informatički sustav, je izračunao da je taj KEP indeks, odnosno stanje karijesa, u Hrvatskoj preko 4, što znači da je bilo i jako zabrinjavajuće stanje. Preko 90% populacije imalo karijes, da li ovoga dječje ili starije dobi. Krenuli smo 2016. godine kao pilot projekt Zubna putovnica kroz neke županije. To su bili, dakle, Primorsko-goranska županija, Splitsko-dalmatinska, Vukovarsko-srijemska i Sisačko-moslovačka, kada smo s pilotom krenuli u populaciju 12-godišnjaka. Dakle, s tim obrascem koji je imao na sebi zubni status, a dijete ga je dobilo pri školskom pregledu, to je skolioza, dakle kralježnica kad se pregledava, odnosno kod cijepljenja protiv virusa hepatitis B. Znači, tu smo imali tu grupu na okupu i koristili smo ujedno sa tim obrascem da dijete dođe u ambulantu doktora dentalne medicine, gdje je upisan status i gdje je zapravo se krenulo sa kontrolama. Ako je dijete imalo karijes, unutar 30 dana je moralo biti sanirano, ili ako je potrebno liječenje, dakle, naručivalo se. A ako je zdravo, napravio se prevencijski postupak i premaz florom, koji je izvrsna profilaksa protiv karijesa. Dakle, to je nekakav uvid u stanje djece, tako, ali je. To može pružiti i širu sliku kako je stanje. Točno, nacije. Jer upravo zato pri upisu u prve razrede znamo da je osnovno školovanje obavezno, pa smo krenuli da kod sistematskog pregleda, kod školskog doktora, opet dobije dijete taj obrazac, dođe kod doktora dentalne medicine, napravi se pregled, upišu se zubi u kakvom su stanju i onda redovite kontrole svakih 6 mjeseci.
Tu apeliram i na roditelje i na bake i djedove da povedu brigu da doista dijete bude barem dva puta godišnje u ambulanti doktora dentalne medicine, da se tu nadzirano konačno počne provoditi nekakva briga o stanju usne šupljenje. Nemamo se baš kao nacija baš s čime pohvaliti, nismo baš na nekako na visoko na ljestvici u tome, pa je zato i najveća točno briga posvećena najmlađima, s kojima se vidjeli smo i najlakše točno postižu rezultati. 2015. kažem, CEZIH izračunao 4,1. Nakon dvije godine, evo, kontinuiranog rada i provođenja programa zubne putovnice, mi smo ga srušili na 2,6, što je pohvalno vrlo, ali znajući da je u svijetu taj CEP indeks ispod 1, mi imamo još jako puno posla. Pa smo krenuli tragom zubne putovnice koja je dakle polučila dobre rezultate, idemo na nižu dob, idemo na dvogodišnjake, trogodišnjake, pa smo sad krenuli na početku ožujka pilot projekt provoditi diljem Lijepe naše kroz 21 županiju. Obuhvaćeno je 1000 djece koja u vrtićima i školama počinju dakle nadzirano prati zube. Što to znači nadzirano? To znači da djeca u vrtiću će dobiti četkice i paste za zube. Četkice su obilježene znakovljem, a na stalku su posložene tako da ne dodiruju jedna drugu i da svaka četkica ima svoj znak i ime djeteta je na stalku i znak na stalku. Tako da odgojateljice mogu točno pružiti četkicu djeteta koje stoji i čeka svoju četkicu po znaku. Jer djeca vizualiziraju, a netko je sunce, netko ima autić, netko ima sladoled, netko ima dakle medvjedića i svatko zna ime i znak. I poslije se te četkice nakon pranja, a pranje je suho, bez uporabe vode, djeca se slože oko stola, sjednu sa svojim četkicama i pastom za zube, koja je u veličini zrna graška, oni naprave četkanje. Zapravo, sama tehnika četkanja nije ovdje nama bitna. Bitna je navika koja se stvara u tom vremenu. Dobre navike se stvaraju rano. Dakle, ovi malini od 2-3 godine ne znaju još čitati gdje piše njihovo ime, ali prema ovom znakiću vidimo da je upravo sve prilagođeno njima. O svemu smo razmišljali. Razmišljali smo i o standardima tog četkanja, higijenski savršeno, dakle sve posloženo. Upravo smo bili nedavno u jednom vrtiću i provjerili kako se to radi, to je vrtić u Malešnici. Evo i ovim putem se zahvaljujem i zdravstvenim voditeljicama i odgajateljicama koje toliko brižno sada to provode, gdje su rekli da su standardi higijene odlični. Puno bolji nego tamo kad se radilo nad umivaonikom, jer bi djeca rasipala vodu, bio bi skliski pod, opasnosti su i kažu zapravo da higijenski je puno ovo kada dijete nakon pranja samo ispljune svoju pastu u papirnati rupčić koji zapravo opet odgajateljice bacaju u vreće za otpatke. Znači sve je posloženo i zapravo evo one kažu da je to provedivo. Rezultati dolaze praktički svakodnevno iz vrtića. Dakle, evo da nekako ponovimo. Znači, nepotrebno je voda. To znači li to da i odrasli mogu tako prati zube, bilo gdje, na putu, negdje, što samo je bitno malo paste uzeti? Ma malo, jer pasta je nužna zato što je u njoj flor. U njoj ima 1450 ppm-ova koje su nužne da bi bila dobra profilaksa zuba od karijesa, znači zaštita, ali dva puta godišnje bi bilo dobro i odvesti dijete na fluoridaciju. Dakle, to opet se vodi briga preko i zubne putovnice. Ma evo, obuhvaćamo zapravo gotovo s ovim programom koji će biti, ja se nadam, do 15. lipnja traje projekt
nadziranog četkanja zubi u vrtićima i školama, a onda se nadamo da ćemo možda i nekih 2020. krenuti u pravi program gdje bi sva djeca bila obuhvaćena i svi bi mogli provoditi to četkanje zubi u vrtićima i školama. Prema vašem dosadašnjem iskustvu, bogatom, životnom i profesionalnom, kada se te navike steknu u najranijoj dobi, a već smo i prije razgovarali s vama da zapravo od majčine, od doba dojenja, kada majka očisti usta sa krpicom svom djetetu, koliko je to bitno, kakvi su onda rezultati kasnije, kako ta takva djeca, kakvo im je stanje, ima li genetika utjecaj, imamo li izgovora, evo čisto malo prokomentirajte. Da, evo ovako, kad me pitaju kada doći u ordinaciju dentalne medicine s djetetom, ja kažem još onda dok nije rođeno. A zašto? Zapravo da mama koja nosi novi život dobije upute kako će svoju oralnu higijenu provoditi. Osviještene mame će također puno, puno više brinuti o zdravlju svog djeteta, jer znamo da se dijete rodi jasno bez zubi. Ali kroz dojenje, fazu dojenja, mama obavezno neka opere usnu šupljinu svom djetetu, tako da navlaženu krpicu ili gazicu vodom koja je prokuhana, ohlađena, da premaže usnu šupljinu, jer mlijeko majčino je slatko, ono je gusto i slatko, ono se lijepi i za jezik i za obraze, a poslije sa 6 mjeseci kad nikne prvi mliječni zub, tada će se to mlijeko zadržavati na zubiću. Upravo je i to sad već faza kada mama može sa tom krpicom oprati ta zub 1-2. I zapamtimo, djeca se uvijek u dječjim ustima niče zdrav zub. O majci ovisi što će se dalje događati. Znači, o roditeljima nećemo sad isticati mame, a isto tako tu jako mogu pomoći bake, djedovi. Što je bitno? Kada mliječni zubi budu i ostanu zdravi, a trajna denticija znamo da dolazi negdje sa 5,5-6 godina, kada niče i prvi trajni kutnjak, on niče iza mliječnih kutnjaka, jako je važno da taj zub niče u zdravim ustima, jer on će duže ostati zdrav. Pranje, znači ono što je toliko jednostavno, pranje zuba, pranje usne šupljine će zadržati zdrave zube. I to je cijela mudrost koja je zapravo najjeftinija, najjednostavnija. I što je, karijes je bakterijska bolest. Najčešća, planetarno najčešća bolest na svijetu, tako i kod nas, ali ona se da prevenirati. Ona se da zaustaviti. Ako se i pojavio karijes na jednom zubu, ako se on na vrijeme sanira, neće prijeći na druge zube. Osobito ne na trajne, koji nam ostaju za cijeli život. Zato je jako nužno da smo osviješteni i zato mjesec ožujak i osobito evo dan 20. ožujak kao svjetski dan oralnog zdravlja samo daje poruku perimo zube, zaštitimo ih od karijesa i sačuvajmo zdravlje usne šupljine. Tako je, hvala vam puno na ovoj poruci, uvijek je važno to podsjetiti, dakle od najranije dobi, ali da bismo bili dobar primjer najmlađima, sami moramo biti disciplinirani u tome i pokazati primjer. Točno, da... roditelji su tu jako nama važni, mi evo i ovdje poručujemo, osvijestite se da to doista možete spriječiti, jer djeca koja imaju puno karijesa, ona izbjegavaju žvakanje, one su pothranjenija. Djeca koja ne žvaču imaju slabije razvijene čeljusti. Poslije, kada niču trajni zubi, ti zubi su zbijeni jer čeljusti ostaju smanjene, manje. Znači, opet novi problemi, opet brža kvarenja jer zubi koji su pripijeni jako jedan uz drugog i zbijeni, oni češće oboljevaju od karijesa, a osim toga su nužni kasnije i ortodonski aparatići, to su preskupe terapije za našu zemlju i za roditelje. Ajmo to sve izbjeći, budimo ozbiljni. Isplati se prevenirati. Isplati se. Doktorice Jurišić-Kvesić, evo možda za sami kraj da malo se dotaknemo i struke. Je li pogrešna percepcija da je u svijetu stomatologije više žena
Nije, to je točan podatak. A od nekih 80-90 studenata koji upisuju fakultet dentalne medicine, koji zapravo postaje sve atraktivniji, upisuju žene. Zašto? Jer one su onako dosljednije u tom učenju, pa imaju bolje rezultate i na maturama. I to postaje ženska struka, iako ja kažem da je šteta da je tako malo muškaraca. Preko 80% taj fakultet upisuju žene, a možda čak i više. Bilo bi dobro da, ja uvijek kažem, da malo možda smanje prag ulaska muškarcima u tu struku pri maturi, da nekako, jer vjerujem da i muškarci žele upisati taj fakultet, ali zbog naravno ocjena koje su tu glavni pokazatelji. U nekoj dobi su vjerojatno oni malo manje fokusirani na ocjene i na uspjeh nego žene, pa onda učenje, ali oni bi kasnije to nadoknadili. Oni bi kasnije nadoknadili. I ja evo, i ovim putem uvijek kažem, dečki, malo se prihvatite posla, učenja, pa evo, to ništa nije nedostizljivo. Pa evo, volimo nekad naglasiti i ono u čemu su žene u prednosti, da nismo samo u nekakvom kaskanju za muškarcima. Što bi još recimo u stomatologiji bilo specifično, zašto se baš žene tu prepoznaju? Koje su to ženske osobine? Ovako, stomatologija, odnosno dentalna medicina, ona uvijek ima tu uz funkciju koju proučavamo, dakle, koja je jako važna, da uspostavimo dobru funkciju ustima pacijenata, jako je bitna ta estetika. A tu žene znamo da imaju nekako taj osjećaj za estetikom, osjećaj da je lijepo, važno. I zato možda isto tako ta ženska ruka, ženska nježnost, vi djeci posebno kad prilazite, mi smo uglavnom majčinski nekako već predodređene prirodno, jeli? Pa toj djeci pristupamo s puno pažnje, pa ih i pomazimo, pa im pokažemo, imamo više strpljenja. Gledajte, ja svakako navijam da se ovaj postotak upisa i upisnih kvota na neki način riješi, da ipak imamo i muškaraca u struci. To je doista jedna humana, prije svega humana struka, i ne kažem da je to samo zanimanje, to je i poziv. Sa jako puno ljubavlju morate djelovati općenito kod pacijenta, da on stekne povjerenje, da on vidi da ste vi njemu jako važni, da je to oralno zdravlje koje on vama zapravo onog trenutka kad sjeda na stomatološki stolac, da vam on zapravo s povjerenjem predaje sebe, a vi također sa puno ljubavi, brige, pažnje sanirate. Dakle, dovedete njegova usta do zdravoga, i onda je zapravo taj jedan, ajmo reći, kompletan osjećaj i za komunikaciju i nekog socijalnog stanja, jer lijep osmijeh otvara sva vrata. To smo davno čuli. Doktorice Jurišić-Kvesić, evo ja vam zahvaljujem na ovim vrlo vrijednim i korisnim porukama i informacijama. Do neke sljedeće prilike. Želim vam puno uspjeha u provedbi svih ovih projekata. Hvala i vama puno. Općenito. Mediji su nam neobično bitni, jer bitno je doći do svake kuće, do svakog gledatelja. Pa evo, ja još jedanput poručujem, mislite na svoje zdravlje. A i poruka Svjetske zdravstvene organizacije za dentalnu medicinu je, recite A. Znači, onog trenutka kad pacijent pogleda sebe u ogledalo i kaže, a može sam jedan samo pregled napraviti, pa vidjeti, aha, tu mi se nešto počelo događati, idem to provjeriti. Hvala vam. Hvala vam puno. Dragi gledatelji, hvala i vama na pozornosti. Vidimo se sljedećeg tjedna.